Šta je to što razlikuje kako znati da si preduzetni? nisu svi za predusjetništvo tako? Tako je. Ja apsolutno mislim da nisu svi za poduzetništvo i tu recimo radimo profiliranja gdje se to kroz razno razno introspekciju odnosno testiranje interesa i sklonosti pokaže da li neko ima taj drive. Uh, zašto nisu svi za poduzetništvo? Vrlo jednostavno, jer ovaj svijet treba različitosti. Mi trebamo imati nekog ko je pekar, ko će raditi na blagajni, uh, samo je uvijek pitanje kako to radimo, da li nešto odrađujemo ili to radimo iz onog meraklis stanja, bez obzira da li poslužujemo i nekome dajemo pecivo. Sigurno, evo, da li se ti možeš sjetiti nekog primjera kada si negdje bila uslužena i doživljena i kakav je to osjećaj bio, nego uh, kada to neko odradi, eto, jer je došao na posao i to treba odraditi, jer, ne znam, mora na kraju mjeseca platiti račune. To je ta razlika. Ogromna razlika i često možda bude najekskluzivniji i najlepši restoran, ako je posluga takva da, da ti je žao što si uopšte došao za razliku od toga da možda bude jedan prosečan kafić ili restoran u pitanju, ali ako te neko sa osmihom dočeka i potrudi se oko tebe, to su ogromne razlike, tako da da. Tako je, ja I to upravo je i u turizmu, ja tako? tako je, ja upravo inzistiram na tome, ono da kažem, ljudi, ne morate biti poduzetnici, ne morate biti top menadžeri da bi bili zadovoljni, uspješni. Stvari u tome da pronađete taj impuls, i svakog to ima u sebi i onda da uh, izvučete što je to uh, i da naravno tu treba biti uh, mudar i strukturirat, ono vratit ću se na ono prije što si govorila novac, je bitan mi ne možemo biti kreativni ako smo mi egzistencijalno ugroženi to jednostavno ne ide jedno s drugim uh, i tu dolazi do razno raznih blokada znači uvijek moramo imati tu neku održivost, ali je ta nit, ta strast koju mi možemo oblikovati, da li će to biti poduzetništvo da li ćemo se udružiti s, s nekim da li će biti startup, da li će biti Razno razne su varijante. Ja baš uh, sve više, kako imamo te, uh, ta profiliranja i karijerno usmjeravanja za mlade, mlade usmjeravam da razmišljaju izvan ladica. Ma ne moraš biti uh, konobar, ne moraš biti samo dizajner nečega. Daj, budi ti koji će osmisliti neko novo zanimanje. Znači, otvori se, daj da vidimo šta ti to imaš specifično i ti možeš pokrenuti neku novu profesiju ono prošlo je ono vrijeme kada smo se samo svrstavali to smo to smo i to smo i to onda kod nas budemo nas nesretni ne znam kako je kod vas kod nas eh, jedno godinu dvije unazad svi hoće u IT zato što to važi za ajde kažem dobro plaćenu ovaj, sferu i prosto ve, postavlja se pitanje koliko ti ljudi zaista žele da budu devi, koliko su uopće sposobni da to rade na nekom nivou koji je, nego prosto eto, žele ime razne kurse. Više nije ni najvažnije je da završiš fakultet, nego imaš tih ovaj, obuka, ali kako vi radite sa to? Kako to da, da neko zna da li je recimo za preduzetništvo? pa napravimo profiliranje odnosno ta testiranja gdje se onda pokaže da li postoje određene sklonosti ali ono što je uvijek važnije je taj jedan na jedan razgovor interpretacija gdje ja onda kroz taj coaching pristup više puta potvrdim što je to koji je to impuls. I recimo, kada imamo mlađe osobe, oni dolaze sa roditeljima, ali najprije dođe mlada osoba, nakon toga roditelji. Vidimo gdje su tu, da li su usklađena očekivanja vrlo često se dogodi da moram puno više raditi s roditeljima. Stvar je u tome da mi od malena imamo te impulse u sebi, imamo to nešto što nas vuče, ta naša osobnost je predodređena da to nešto radi, ali onda se dogodi škola, mama, tata, bake, djedovi, e, pa onda imamo, e, ne znam, pa ja sam stvorio ovu firmu, ti ćeš i nastaviti, pa mi je išla tamo, zašto ti ne biš išla tamo? Znači imamo jako puno distrakcija da onda totalno zanemarimo te svoje impulse i radimo ovo, ono, ovako, onako, zateknemo se u 40. godini nesretni. Zašto? Jer nije to usklađeno s onim što je zapravo u nama i ono što bi mi trebali davati i e, na taj način dati najveći doprinos svijetu. Ali jako je teško u okruženju i bliskih osoba i generalno tih e, nekih šablona poput, kako vi to zovete, pravo e, crta? Pravo crtni, karijerni. Karijerni. karijerni <laughs> Ali svijeder. da, postoji neki šablon koji se od tebe očekuje i sad, Bože, nemoj da, da iskačeš iz toga. E sad, neko može da se sa tim nosi, neko ne. Ja cijeli život radim nešto i mene tata gleda i pita, a šta ti tačno radiš? <laughs> Mislim, zato što to nije da imaš neki, nekada, nije to nešto da imaš neki proizvod, nego je ti pokušavaš da, da, da promeniš nešto možda u okruženju, u nekoj industriji, da doneseš neku inovaciju i treba vremena da, da ljudi to prihvate, da i često to najđe na... Ne mora da bude ni negodovanje, nego prosto onako, nije im jasno, moraš non stop da objašnjavaš i to ne, može, ne mora uvek da ti prija, odnosno uglavnom ne prije. Tako je. Znači, meni se upravo tako ljudi u coaching procese jave koji su na nekim prekretnicama, žele unutar recimo firme nešto promijeniti, ako recimo rade u korporaciji pa onda misle da bi trebali napredovat, žele apsolutno promijeniti svoje područje ili žele pokrenuti nešto svoje, ne a zna ne znaju od kud bi krenuli. I ovo što kažeš je normalan proces da mi tapkamo i da a, mi moramo preživjeti. Znači, mi moramo osigurati egzistenciju. I uvijek kažem, kada dođu onako entuzijastični, ja ću sad dati otkaz, imam super ideju. No, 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 ne ide to tako. Ajmo stat, vidjeti koja je to ideja, razraditi, dobro je strukturirati, na koji način će se ona razvijati. I upravo zato je coaching tu moćan, jer je teško biti sam u tom procesu. Ali onda ima, a, recimo, podršku, onda, zr, onda zrcalim osobi da da vidi koje su je prepreke, onda radimo na tome kako da to uh, prevaziđe uh, i onda je taj proces puno, puno lakši jer inače smo jako usamljeni u, tu, u tim procesima. Moram sada da, samo da, da te pitam, uh, neurocoach uh, imaš uh, performans? Da. I, I dobila si nagrade neke, molim te pohvali se malo. Mislim čisto da, da objasniš u stvari da. Ta je, ta, ok, nekom... mislim danas kada pričamo o coachingu tu imamo šumu svega i onda vrlo često ne volim uopće isticati da sam coach jer se onda imamo tu ti si life coach, ne nisam life coach, biznis coach. Uh, jednostavno ne znam kako bi drugčije objasnila da pomažem ljudima uh, da shvate uh, što je to najbolje u njima, a koji su im to prepreke. I onda kroz proces koji je minimalno sedam mjeseci, radimo na tome da postignemo njihove ciljeve. Uh, to je znači poprilično strukturirano, ali ja ne dajem savjete. Znači ja sam tu da pomognem osobi uz podršku, uh, u strukturu, uz vođenje, da joj pomognem da ona sama dođe do odgovora, da dođu oni fuck ili aha momenti jer tek tada se događaju promjene u mancetu sve ovo drugo je a šta na ti je ono što, sa Čim si se slikala <laughs> e, na glavi, to, ne, ne, to, tako to... <laughs> je. I onda u, u sve te procese uvodim i neuroznanost, uh, jer joj, zato što je obožavam uh, i ona nam jako puno odgovora daje. Mi smo još tu u ovim područjima uh, slabi u primjeni, ali evo radimo na tome sve više i više. Recimo, taj uh, neuro dio uh, jer imamo uh, poseban fokus na top performance, a to recimo koristi Tony Robbins, vrhunski sport taši, momčad Milana, koje kakve, ono, u sportu je to jako, jako dominantno. Dominantno je i u Hollywoodu, samo se ne priča puno o tome, gdje zapravo kroz ta EG očitavanja, znači postoje to ono, opara, ovaj, uređaj, gdje vam se očitavaju možda valovi i onda dobijete informaciju, recimo možeš gledati sadržaj koji god želiš, ne mora to biti ništa ono, ti sad kažeš ja želim gledati neki film. I tu se učitavaju tvoji moždani valovi i tu unutar tih sto parametara oni dobivaju informaciju kako da se samoreguliraju. I tu onda dolazi do boljeg fokusa, bolje koncentracije, više otpornosti na stres, osjećaj odmornosti, više energije, ono baš performanse ono postanemo, pfu, high life. Je li je prenosivo to se Onda te Je, putem. prenosivo je, da. Pa, jesi donela? <laughs> Nisam. <laughs> Onda sljedeći put dogovaramo, želim to da probam i u krajnjem slučaju kako, kako možemo ovaj, zakazati ako još neko bude žela, zvuči jako zanimljivo. Pa, uh, možemo se dogovoriti za termin prenosivo je uh, i to je u biti prednost cijele te priče. Je ima to u Srbiji? Ne znam, evo nisam istraživala. To, je, to mi deluje zaista onako... Jako je moćno, jako je moćno, ne invazivno. To se, znači, ono, bi istraživalo isto. Ovaj. Mislim, poanta je, to je znanstveno, to je koriste klinike. Znači, ljudi, posebno je korišteno u smjeru Um, pomaganja u određenim nestabilnostima živčanog sustava, pa recimo kod djece koji imaju poremećaj pozornosti, autizam, uh, određene nestabilnosti i mentalne poremećaje je dovelo do velikih pomaka. Uh, ja sam više fokusirana na ovaj dio top performansa da uh, naravno ono što je u nama, to osoba donese u coaching, a onda uh, sa neuropristupom, uh, neurofeedbackom ubrzamo te procese. Evo ono Najjednostavnije što mogu reći, ja dugo prakticiram meditaciju i jako dobro znam što je biti u dubokoj prisutnosti, a sa neurofeedbackom do tog stanja dolazimo puno, puno brže. Znači ono što recimo ti treba godinama da postigneš, sa neurofeedbackom to ide ono, možda čak i kroz 20 treninga. E da, to sam htjela da pitam. Kol Minimalno šte... je 20 treninga i onda kod nekih se promjene dogode već na 10, kod nekih 20, kod nekih je potrebno dva puta po 20. Evo to stv kao i sve drugo je jako individualno. A na koji način, šta, šta u stvari Meraklis može da nam donese? Sa koliko godina... A, Treba da pročita neko, mislim pročita, pročita i verovatno i starije i mlađe osobe, ali da li preporučuješ određeno godište koje treba da obrati pažnju? Tako znači ovo smo uh, ono... Ma mi radimo sa mladima koji su 7. i razred, već završavaju osnovnu školu pa se trebaju odlučiti za srednju, isto tako sa studentima, a isto tako i sa odraslima. Znači ovaj priučnik je koncipiran tako da ima i dio za roditelje, gdje roditelji trebaju obratiti pozornost što je to što ja prenosim svom djetetu. Prvo, da sam ja kao roditelj svjestan svojih talenata, svoje kreativnosti, što ja izgovaram, na koji način uvažavam emocionalni svijet svog djeteta. Znači, to su sve teme koje se provlače kroz ovaj priručnik a one su na putu pronalaska svog Meraklesa. To je ono što je Draga rekao, koji je bio nedavno ta roditeljska programiranja koja imamo, a koja su zapravo jako snažne i koja treba negdje osvestiti i sa jedne i sa druge strane i kao mla... deca koja su u tome, odnosno svi smo mi nečija deca ali i kao rodite, tako dakle, da to sam htjela stvari da izvučem, da nema Samo nema. ću se tu nadovezati, postoji jedno australsko istraživanje koje kaže da mi do 18. godine na dnevnoj razini dobijemo 23 negativne poruke od roditelja, znači to je ogromna količina poruka koje su nama utisnute i koje su nas putem odredile. I sada je, kada dođemo odrasla Andreja, Marinela i sad mi dođemo, idemo u, nek, u neki biznis svijet, Super, možemo mi obući djelo, možemo se mi uštimati, ali te poruke su još uvijek u nama. I zato je poduzetništvo tako brutalno jer nas ogoli, jer je tu ubrzani uh, osobni razvoj rad na sebi. Tu si ne možemo pomoći, uh, ne možemo se sakriti iza logotipa, iza korporacije, moramo uh, se dotaknuti svi svojih demona i suočiti <laughs> se s njima.